nisam se mogla nositi sa tim jer željela sam da se vratim na svoje vjekovno ognjište, na svoju djedovinu, pradjedovinu, očevinu, svojoj kući. Međutim, kad smo obilazili porušene domove, prvo smo susretali policajce, te naše silovatelje, ubice naših najrođenijih. Oni su se nama rugali u lice, smijali se. Tako da sam, ne samo ja, par žena iz istočne Bosne smogle snage da progovorimo od prvog dana i da svjedočimo u Haškom tribunalu gdje sam bila višestruki svjedok, da ispričamo i pred sudom Bosne i Hercegovine ono što smo preživjeli i vidjeli, jer ne možemo izbrisati iz glave ono što smo preživjeli, ali možemo ispričati i ohrabriti druge žene, jer je još uvijek danas u Bosni i Hercegovini tabu tema. Silovanje, seksualno zlostavljanje, koja je bila strategija jedna planera agresije na Bosnu i Hercegovinu. Posebno su uspjeli u etničkom čišćenju, masovnog sistematskog silovanja, što se može danas to vidjeti i u onom dijelu općina koje se zove Republika Srpska.